Slijedi nam i posljednji par večeri, posljednja analiza. Idemo u njemačku Bundesligu. Tamo igraju Bayer Leverkusen i Borussia Mönchengladbach. Pa da, evo, Bayer Leverkusen je pravi primjer kako se u sportu sve može vrlo brzo preokrenuti. Znamo da su pošto sezone startali prvenstvo katastrofalno, bili na 17. mjestu, zbog čega se uprava već u listopadu odlučila promijeniti trenera. Na klupu je stigao Xabi Alonso i potpuno preokrenuo stvari, odveo klub sve do 6. mjesta, a i vrlo solidno su odradili svoj posao u Europi. Iako su preko ljeta izgubili podosta igrača, uključujući Diabija koji je otišao u Aston Villa, koji je bio njihov ključni veznjak u prijašnjim sezonama, apotekari su zaista fantastično otvorili prvenstvo. Evo, u 18 kola ne znaju za poraz, imaju 15 pobjeda i u pravilu su gubili bodove samo protiv momčadi iz gornjeg dijela tablice. Trenutno su u nizu od 5 pobjeda i onako može se reći da sa podosta samopouzdanja dočekuju Borussiju Mönchengladbach koji baš ne cvato ruže. Oni su nekako navikli svoje navijače na tu nekakvu osrednjost. Lani su čini mi se završili 10. Trenutno su mislim da 12. na tablici. Promijenili su trenera. Zanimljivo da je došao upravo trener, prošlolanjski trener Bayera iz Leverkusena. Promijenili su i neke igrače, posebice u napadu, no svejedno to nije donijelo nikakvih pozitivnih rezultata. Onako, oni praktički samo čekaju nekakav završetak sezone, daleko su od sezone ispadanja, ne mogu baš značajno ni pogoršati ni poboljšati svoju poziciju na tablici. Tako da onako možemo se reći da Mönchengladbach i u nekom leru može odraditi ostatak sezone. A sada stižu na Bay Arenu, imaju li na Bay Areni priliku pobijediti? Pa iskreno mislim da ne, mislim da je Bayer Leverkusen pokazao da zaista zna igrati sa ovim, ajmo reći uvjetno rečeno, lošijima od sebe. Kao što sam rekao, gubili su bodove samo od najboljih, od Borussije, Dortmund doma i u gostima kod Bayerna i Stuttgarta koji je na odličnom trećem mjestu. Momčad iz Mönchengladbacha nije ništa posebno, posebice u gostima gdje su uzeli samo 6 bodova od mogućih 24. I mislim da je ovdje pobjeda Bayerna solidan zicer poput onog Bayera, poput onog Barcelone. Također, mislim da će ovdje biti puno golova. Na 9 od zadnjih 10 gostovanja Mönchengladbacha je postignuto 4 ili više golova. S tim da ovaj jedini put je postignuta su 3 gola. Tako da mislim da je ovo solidna prilika za uzeti ove na golove. Hvala ti. Molim.